Svima, evo, veliko mi je zadovoljstvo da vas sve mogu pozdraviti na još jednom Europskom tjednu sporta i to ovdje na Europskom trgu u središtu našeg glavnog grada Zagreba. Zahvaliti Središnjem državnom uredu za šport, zahvaliti Uredu Europske komisije, još jednom pozdraviti doprinos predsjednice Republike i njenoga izaslanika, gospodina Mađara, gospodina Prgometa, koji je ovdje u ime predsjednika Hrvatskog sabora, koji također jako voli sport. Vidite da je ovdje i dio ministara i ministrica kulture iz vlade. Poruku koju šaljemo da je sport prije svega od najranijih dana usađivanje sjajnih vrijednosti za život. Vrijednosti prijateljstva, vrijednosti fair playa, poštenja, timskoga duha, rada, ustrajnosti i upornosti, a ujedno ja bih rekao put koji stvara neraskidiva prijateljstva i neraskidive veze dugotrajno. Drago mi je da su ovu inicijativu podržali i naši vrhunski sportaši koje posebno pozdravljam, koji su ovdje sa nama. Drago mi je da je ovdje puno djece i da oni svojim aktivizmom inspiriraju i druge, ali da su ovdje i naši dragi prijatelji malo zrelije dobi koji pokazuju kako se u svakoj životnoj fazi treba ponašati aktivno. Posebno sam zadovoljan što su s nama danas i predstavnici Paraolimpijskog odbora, osobe s invaliditetom. U našoj politici uključivosti izrazito je važno da se ona manifestira i kroz sport. Naša je vlada ne samo sa angažmanom, trudom, radom, iskustvom i jednom nevjerojatnom i jedinstvenom simbolikom koju Janica Kostelić kao jedna od naših najboljih sportašica svih vremena daje na čelu Središnjeg državnog ureda za šport, učinila iskorake i u proračunskom smislu, a i u kontekstu nove nacionalne strategije športa koju smo usvojili ovoga srpnja za razdoblje 2019-2026. Vjerujem da će ovih nekoliko dana i u pogledu angažmana svih nas koji smo ovdje danas, onih koji će biti aktivni u vezi sporta u školama, onih koji će uključiti i osobe koje rade, koje su starije dobi, a posebno da uvijek, ali zaista uvijek imamo na umu da je sport prijateljstvo i uživanje, a nikako nasilje. I te poruke moraju biti jasne svima. Sportom se bavimo da bi bili zdravi, da bi se veselili i na taj način ga treba tretirati. Hvala svima koji su dali veliki doprinos ovom Europskom tjednu danas. Hvala vam. Hvala predsjedniku Vlade Republike Hrvatske. Eto ga, dame i gospodo, službeno smo otvorili naš tjedan sporta i to je Europski tjedan sporta zahvaljujući dragim gostima koji će pojačani još dodatnom reprezentacijom saborskih zastupnika, državnih tajnika, što predstavnika vojne i policijske vlasti pridružiti nam se jednom obilasku.